Dragi moji gledatelji, danas ću pomoći svima vama sa još jednim izvanrednim prirodnim lijekom koji ima značajnu mogućnost poboljšavanja situacije vezane sa tinnitusom. Tinnitus je jedno prilično ozbiljno oboljenje koje značajno narušava kvalitetu života velikog broja osoba i kao uvijek tražimo prirodne lijekove koji će nam pomoći. Lijepo ćete mi danas saslušati što je zapravo tinnitus, koji su nekakvi potencijalni glavni uzroci i u drugom dijelu emisije ću vam preporučiti izvanredan prirodni lijek kojeg možete koristiti. Govorit ćemo zašto vam može pomoći kod tinnitusa i u kojoj kombinaciji ćemo koristiti ovaj prirodni lijek sa još drugim prirodnim lijekovima koji nama značajno mogu rješavati ovaj tinnitus, što veliki broj vas itekako želi. Zujanje u ušima ili tinnitus je česti problem koji se javlja povezano sa drugim stanjima. Tinnitus je simptom, ali ne bolest, a koji pacijent doživljava kao zvukove u obliku šuma ili zujanja u jednom ili oba uha, a da pritom nije prisutan podraženi zvuk u okruženju. Javlja se od oko 15-20% stanovništva. Premda zujanje u ušima nije znak ozbiljnog stanja, ali zbog ustrajnosti i povezanih smetanja može značajno narušiti kvalitetu vašega života. I ono što ja primjećujem i u radu sa mojim pacijentima, i kada radim recimo programe prirodnih liječenja vezani za tinnitus, veliki broj vas, naravno vas značajno opterećuje ovaj tinnitus. I često se ovaj tinnitus povezuje kasnije sa problemima psihološkog aspekta. Jer vi jako lako možete nakon dugog niza mjeseci i godinama pasti u nekakvu formu depresije, stresa ili anksioznosti i to je jedan od onih udruženih problema koji često ide kod osoba koji imaju sami tinnitus. Tinnitus se može pogoršati s vremenom, no liječenje je uspješno, a usmjereno je ako riješite temeljni uzrok. Brojna medicinska stanja mogu pogoršati tinnitus, a u mnogim slučajevima točan uzrok se nikad ne pronađe. Istraživanja pokazuju da su neki od slučajeva tinnitusa uzrokovani pretjeranom osjetljivošću živčanih stanica, koji vode od uha do mozga te krivim prepoznavanjem signala u samom centru za sluh. Neuroni služe samo za prijenos signala, već i komuniciraju sa drugim neuronima razmjenjujući signale. I ono što se u najvećem broju slučajeva događa da on to jednostavno shvaćate. Funkcioniranje mozga i funkcioniranje uha je povezano sa određenim živčanim strukturama. I ponekad ove živčane strukture koje se nalaze u mozgu i samome uhu prestanu naravno normalno funkcionirati. I to se kasnije prebaci na funkcioniranje samoga uha. Vi dobijete one klasične senzacije vezane za sami tinnitus. Dakle, ovo su problemi vezani sa živcima i povezani specijalno sa cirkulacijom u samom uhu, što je česti uzrok vaših problema. Uho i mozak tako djeluju selekcijski. Prilagođavaju se da budu osjetljivi na one podražaje koje percipiraju kao bitne, te ignorirajući one podatke koje smatraju nevažnom bukom, čak i suvišnim opterećenjem. Radi se o osjetljivom i vrlo složenom sustavu koji još uvijek nije do kraja istražen, a poremećaj u sustavu, kao i pretjerana osjetljivost neurona i stvaranje povratne petlje u kojoj neuroni sami stvaraju i interpretiraju signale, vrlo lako može opteretiti centar za sluh, te ovo prepoznajemo kao situaciju vezanu za sami tinnitus. Kako bih vam rekao, tinnitus može biti uzrokovan sa more drugih problema i to je zapravo jedan od najvećih razloga zašto vi nikako ne možete riješiti tinnitus. Ali danas ću vam specijalno govoriti o nečemu što je prilično učestalo. Dakle, funkcioniranje živaca, funkcioniranje krvno-žilnog sustava u samoga uha i onda gledamo kako da tu situaciju značajno poboljšamo. I zato ću vam danas preporučiti jedan neočekivajući prirodni lijek za rješavanje tinnitusa, a on se naziva koenzim Q10. I kada govorimo o koenzimu Q10, to je supstanca slična vitaminima i nalazi se u svim stanicama našega tijela. Pod jako sličnom djelovanju kao vitamin E. Jako je snažan antioksidans, a možete ga pronaći pod imenom ubiquinon. Da vam ovo prevedeno znači: ovo je jedan od mojih omiljenih prirodnih lijekova, jer mi danas znamo da koenzim Q10 ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. A jedna od onih situacija koja može pomoći svima vama ukoliko imate problema sa uhom, bit će prije svega njegovo snažno protuupalno djelovanje. I onda ako ćemo shvatiti ili pretpostaviti da je nekakav uzrok
uzrokovao naravno upal u samom vašem uhu, bilo kojega tipa, vi redovito koristeći koenzim Q10 imate dakle, puno bolju situaciju da riješite tu upalu i ako se upala riješi, a vama prirodni lijek kao što je koenzim Q10 pomogne, vi ste na izvanrednoj situaciji. Postoje 10 supstanci koje se nazivaju koenzim, ali koenzim Q10 je jedini kojeg imamo u našemu tijelu. Ova kemijska supstanca igra ključnu ulogu u svim stanicama našega tijela, a posebno u proizvodnji energije u svakoj našoj stanici. Promiče bolju cirkulaciju, jača imunološki sustav, povećava protok krvi i oksigenaciju tkiva, te ima snažno djelovanja protiv starenja. I da ovo prevedeno, značimo što znači kod upale samoga uha ili tinitusa. Rekli smo, prije svega će vam djelovati savršeno funkcioniranje vašega mozga i jednog živčanog sustava, što je veliki plus. Djelovat će protuupalno, pojačat će vaš imunitet i što je izvanredno bitno za reći. Koenzim Q10 ima nevjerojatnu mogućnost prirodnog poboljšavanja cirkulacije vaše krvi. I ako je problem sa nekim krvnim žilama koje se nalaze u vašem mozgu, vama će koenzim Q10 poboljšati cirkulaciju krvi i prevedeno znači da one dijelove vašega uha, što možda nisu dovoljno opskrbljeni sa krvlju, pa oni kasnije možda uzrokuju tinnitus, vama ovdje koenzim Q10 može pomoći, što je izvanredna vijest. Istraživanja pokazuju da koenzim Q10 djeluje protiv nastanka histamina. Stoga je preporučen kod osoba koje pate od alergija, astme i respiratornih problema. Sa ovom kemijskom supstancom poboljšavate rad mozga, sprečavate demenciju i smanjujete rizik od pretilosti, dijabetesa, kandidijaze i multiple skleroze. Uzimajte koenzim Q10, imat ćete manje glavobolje i snažno antikancerogeno djelovanje. I ovo je još jedna interesantna situacija za koenzim Q10. Ako ste me lijepo, dragi moji gledatelji, shvatili. Dakle, koenzim Q10 je supstanca kojeg mi nalazimo u svim stanicama našega tijela. Dakle, niti jedna stanica našega tijela, tako i stanica našega uha, neće funkcionirati ako mi nemamo dovoljno koenzima Q10. Ali što je interesantno za reći, mi koenzima Q10 u našim stanicama najviše imamo sa 20 godina, 25-30 godina. Međutim, što starimo, koncentracija koenzima Q10 pada. Mi ćemo nekako okvirno reći, nekakva osoba koja ima 45-50 godina ima značajno manju koncentraciju koenzima Q10, zato je izvanredno bitno za bilo koje stanje preventivno uzimati koenzim Q10. Ja osobno ga redovito uzimam dugog niza godina, preventivno iz raznih situacija i nevjerojatno djeluje specijalno na moje održavanje zdravlja i specijalno pojačavanje imuniteta i sl. Međutim, izvanredni prirodni lijek koji će itekako imati koristi. Koenzim Q10 se najbolje apsorbira u tijelu kada ga konzumiramo u zdrave masnoće. A što je masna riba, kokosovo ulje ili maslinovo ulje. Ali ono što možemo apsolutno zareći, ovdje kao koenzim Q10 trebalo bi ga koristiti sa još nekim situacijama. I kako bi ja razmišljao da rješavamo tinnitus. Dakle, koenzim Q10 će nam pomoći u velikom broju slučajeva. Međutim, ovdje ću vam preporučiti još dva jako bitna minerala koji igraju ključnu ulogu za funkcioniranje vašega mozga. Prvi mineral koji trebate koristiti uz koenzim Q10 i naravno možete ga konzumirati uz hranu, ali veliki broj vas imate izuzetno lošu dijetu i vi minerale i vitamine ne unosite ni blizu kao što bi trebali. Zato trebate kupiti kvalitetne dodatke prehrani. Uz koenzim Q10 kupite magnezij. Magnezije će vam trebati otprilike oko 1000 do 1500 mg dnevno uz hranu i dodatke prehrani da si pomoćete situaciji sa samim uhom i ovisno koliko dugo vremena vam treba, vi ćete to uzimati. Međutim, postoji još jedan mineral koji je direktno povezan sa situacijama sa tinnitusom, a veliki broj vas ne zna, a on se naziva mangan. I kada govorimo o manganu, prije svega veliki broj osoba koji ima nedostatak mangana ima čak i tinnitus. A mineral mangan se uzima 7 do 10 mg dnevno, što je nevjerojatno bitno za reći. Koenzim Q10, magnezij i mangan pokušajte i konzumirati i ukoliko je situacija vezana uz ovako nešto, mogu bi vam značajno pomoći. Rekao sam vam, svi moji savjeti dolaze, kako bi rekao, iz moje dobra volje da svima vama pomogne. Međutim, u velikom broju slučajeva sve ovakve situacije ne smijete si sami dijagnosticirati, sami ih liječiti, pa vam treba pomoć vaših stručnjaka. Pa onda pozovite ako znate nekog stručnjaka, neka oni prave pravilne programe liječenja prirodnog tipa.
Međutim, to se u najvećem broju slučajeva neće dogoditi, nećete imati stručnu medicinsku pomoć, pa onda vam nema druge nego pokušati se ovakvim savjetima pomoći. Dakle, vodite računa, koenzim Q10, magnezij i mangan, prirodni lijekovi za tinnitus. Hajmo, pa možda nekome pomognemo. I što vjerojatno će to itekako biti. A moji dragi gledatelji, ukoliko želite moje savjete dobivati svakodnevno, dolje ispod video zapisa se pretplatite na moj kanal i onda ćete dobiti ovakve i slične informacije koje vjerujem da će veliki broj vas itekako pomoći. I naravno svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite moje osobno liječenje svih vaših bolesti i oboljenja, ukoliko želite moje programe prirodnih liječenja kako sam izliječio 1000 osoba diljem svijeta, nazovite moju ordinaciju, dogovorite termine i da se ja, drage volje, potrudim svima vama pomoći i izliječiti vaše bolesti i oboljenja prirodno, sigurno i bez nuspojava. Prije nego što odete, moji dragi gledatelji, koji još prirodni lijek vama može pomoći kod tinnitusa, ja sam o tome već pričao, saznate ovom video zapisu pored mene. Ako vas zanima još informacija, nemojte ga zaobići pogledati. Hvala lijepo što me pratite me i dalje do druge emisije. Lijepi ugodan.